Nastavljajući tradiciju svojih predaka, pjesama i plesova, u Drežniku je po 20. jubilarni put održano kolo na Medanu. 20. puta uspjeli smo organizirati kolo na Medanu u ovim teškim vremenima koje nas pratili zadnjih godina, jel ove dvije godine bila pandemija, ali evo mi smo ipak uspjeli smo nekako držati i lani i preklani, a nastupa bilo malo manje, jel, znamo svi zbog čega, ali kažem, stvarno smo ponosni što smo evo doživjeli da 20 godina uspijemo organizirati ovakvu manifestaciju kolo na Medanu. Jedinstvena je ovo manifestacija koja odaje počast baštini ovoga kraja, pa i u samom nazivu. Svi me pitaju to šta je to Medan, jel, to je najinteresantnije šta je Medan. Onaj kažem, evo tu sad gdje je ovaj dom, tu onaj centar je sela. I tu su se uvijek okupali mještani Drežnika od postanja valda sela. Nije bilo ovoga doma, znači tu su se okupljali, tu je se i pjevalo, i plesalo, i žalovalo, i zaljubljivalo, i politika se vodila, i dogovori se vodili, i prodaja, vašari, sve se odvijalo tu na tom Medanu. I zato smo mi htjeli da se taj Medan ostane uvijek u sjećanju svima Drežnjanima i budućim naraštajima, da znaju što... Čuvajući kulturnu baštinu svoga kraja, kroz izvornu pjesmu i narodnu nošnju, članovi Kulturno-umjetničkog društva Drežnik svojim radom i postojanjem prešli su granice svoga mjesta, ali i Hrvatske. Drežnik nam je vrlo bitan kao kut, kao naselje. Dugo godina, evo, oni kao jedan mladi kut koji ima evo, nešto više od 20 godina, proneo ipak glas općine Rešetara i samog mjesta Drežnik, pa čak i županije, svojim aktivnostima, znači od svojih prepoznatih šetanih kola, pjevanja, što mi kažemo, akapela muških i ženskih. Oni su evo ostavili jedan dubok trag u tom svom stvaralaštu. Zaigralo se i zaplesalo, a Drežnikom se orila pjesma brojnih gostiju koji su stigli iz Brodsko-posavske i susjednih županija te Bosne i Hercegovine. Uz domaćine, članove i članice dječje skupine nastupila su društva iz Opatovca, Orubice, Kline, Bovovca, Babine Grede, Cetingrada i Odžaka. Naš kut nije radio 16 godina, mi smo ga ove godine u 3. mjesecu ponovo pokrenuli. Drežnik nam je, ajmo reći, bratsko selo, paursko selo. Dosta nam pomogli su nam, dolazili si pjeva dečki s nama i to sve i drago im je što smo se mi oformili i evo, odmah nas zvali, tako da je nam ovo 4. nastup uopće nakon 16 godina. Mi imamo samo svoje izvorno, znači njegove samo izvorne pjesme, kola u samcu i šeta na kola, na polako i brzo. S Drežnikom smo povezani, pa zapravo već dugi niz godina, jer često mi sudjelujemo na njihovoj manifestaciji, oni na našoj i evo, zapravo uzvraćamo gostovanja jedni drugima. Dugogodišnji prijatelji, da. Može se tako reći. Kud Drežnik bio baš prošle godine kod nas, oni su gostovali, evo baš kao što je predsjednik malo prije rekao, mi smo kao i domaćini njima, tako i oni nama, tako da evo baš je jedno dugogodišnje prijateljstvo, oni su nama prošle godine bili na nastupu, sad smo mi njima. Večeras ćemo predstaviti jedan igrokaz koji smo zapravo friško osmislili, zapravo se naziva igrokaz pod Bajirom, kako bi se reklo pod orubički, i zapravo radi se o nekadašnjem pranju veša i ribarenju na Savi, jer smo mi iz Orubice, jel, koja je smještena na lijevoj obali rijeke Save, i zapravo tijekom igrokaza izvodimo naša izvorna kola i izvorne pjesme. Mi smo imali manifestaciju 15.8. Velika Gospa u Odžaku i kud Drežnik nam je bio gost. Upravo su nas oni pozvali sad 20.8. mi su se odazvali ovdje. Vidim da je lijepo, da će biti zabavno i to kao što su oni nama dašak Slavonije dali u Posavini, tako mi njima ovdje dio neke tradicije i kulture iz Bosne i Hercegovine. Kut Drežnik osnovan je 1999. godine, a danas broji 50 članova. Njeguju i čuvaju svoju kulturnu baštinu, prepoznatu i na nacionalnoj razini. U selu Drežnik su etnolozi zabilježili šetana kola, balade šetanih kola, koji su postali nematerijalna kulturna baština zaštićena od Ministarstva kulture i na kraju to rezultiralo našom suradnju sa Hrvatskom radijom i televizijom, gdje smo snimili dva dokumentarna filma i jedan dokumentarni film u vlastitoj produkciji. Znači, još uvijek su ovdje živi običaj, što je velik
velika prednost našeg sela. Znači, još uvijek se može naći spontano odigravanje tih običaja, neuvježbano strane kuda ili određenih osoba. Tako da ovdje uvijek kažemo za drežnik, kada pišemo neku objavu negdje, hashtag stavimo drežnik, mjesto gdje tradicija još uvijek živi. Dobrom organizacijom i domaćinstvom drežničani su pokazali svo bogatstvo glazbe i običaja ovoga kraja, te još jednom istaknuli potrebu za čuvanje prebogate narodne baštine. Tradicionalno sve je završilo kolom na Medanu, nakon kojeg je uslijedio zabavni program uz popularne ličke drvosječe.